Ljudi, moramo srediti tu bušilicu. Prije nego što dođe do jezgre. Ili bu ova zona postala nuklearna? Zaštitite bušilicu pod svaku cijenu. Tez, vrijeme je za onaj novi potez koji smo vježbali. Priprema magnetsko zamrzavanje za 3. 2. 1. Fino obavljeno, Tez. Yeah! Bušilica je probila jezgru. Mega detonacija za točno 2 minute. Mega? Saka je moral reći mega! Izgubili ste ovu bitku, ljudi, a ubrzo ćete izgubiti i rat! To je naš znak da brišemo! Wow! Fire! Wow! Ne! Split fire i Buster, spojite se! Ujedinimo se! I napadimo! Okej, Agura, spojeni smo, ali imamo jedan mali problem! Mi nemamo krila! Stvara izokrenute magnetske polaritete za letanje! Fino! Hvala, ljudi! Idemo, idemo, idemo! Znači, uništili su cijelu borbenu zonu. Ali zašto? Možda su testirali novi sustav oružja baziran na magmi! Ili je zona predstavljala prijetnju fiziološkoj cjelini crvenih sentijenata, pa su je eliminirali. Ili je ventilska spojka na toj bušilici imala ulazno-izlazni nedostatak vitamina C, kad je dovelo do rastapanja hard drive-a. Ha, rekao, ako spojim par pametnih riječi, možda bi mi se posrećila? Rastapanje, Spinner, ti si u pravu. Konačno! Zona se sastojala od teških metala poput torijuma i prometijuma. Dizanje u zrak tolike količine... uzrokovalo bi beta rasipne valove visokog intenziteta, što bi poništilo efekt zastojnog polja. Krajtus pokušava odmrznuti cijelu civilizaciju crvenih sentijenata. Za par sati valovi će pogoditi naš planet i osloboditi naš narod. Mase crvenih nam nisu vjerovale da nas Sejđi plavi sentijenti planiraju napasti. Istina. Važno je samo što će konačno vidjeti istinu. A mi ćemo sloviti Sejđi i preuzeti multisvemir. Ne volim biti taj koji to mora reći, ali ne možemo nikako zaustaviti taj beta rasipni val. Čini se neizbježno da će osloboditi crvene sentijente. Kako bi trebali pobijediti čitavu civilizaciju crvenih sentijenata? Uz malu pomoć cijele civilizacije plavih sentijenata. Misliš da su ostali spremni za istinu? Misliš da su ostali spremni za kakvu istinu? Planirate li surprise party za mene? A daj, recite mi istinu! Lagali ste nam? Nismo lagali, Stanford. Skrivali smo istinu. To opet nema smisla. Sage ima cijelu civilizaciju plavih sentijenata u svojoj glavi. A kak ti to točno znaš?
Rakus nam je pomogao shvatiti. U zoni sjena. Ohoho, zona sjena. Ovo postaje sve bolje i bolje. Kad smo Zoom i ja zapeli tamo, Rakus nas je vodio do istine. Da Sage sadrži sve umove svog naroda. Umovi plavih sentijenata. Ali ako joj kažemo prije nego što je dovedemo do mjesta ujedinjenja... Ispustit će umove prerano i puf! Nestali su zauvijek. Gdje je mjesto ujedinjenja? Spilja u kojoj smo pronašli onu dijadu i tijela plavih sentijenata. Sage nam je izbrisala koordinate i njegov identitet iz pamćenja. Čak i svoje! Znamo da Sage ima umove svog naroda, ali... Ne znamo kam ići da bi ih spojili s njihovim tijelima! Molim te, reci mi da imaš plan. Ja uvijek imam plan. Hej, ako nam itko može pomoći zaustaviti beta valove, to bi bio Rakus. U pravu si. Rakus bi nam mogao dati vrijedne informacije, samo ako ga mogu pronaći. Molim te, odmakni se. Mobi će pojačati domet mog telepatskog traženja. Rakus lociran. Modificiram bojni ključ s koordinatama njegove zone. Hvala ti, Sage. I ispričavam se. Za što? Za ovo. Zajašite, ljudi. Stanford, uzmi Sage. Tez, AJ, koliko god bi vas htio na ovoj vožnji, trebam vas ovdje. Kao rezervu. Vi ste započeli ovaj put za Sage Word. Čini se ispravno da ga i dovršite zajedno. Čudno. I ja shvaćam tvoju odluku da to napraviš. Ako stvari krenu loše, hej, tu smo za tebe, kompa! A zašto su ove sentijenske piramide i plave i crvene? Da, kao da simboli postoje u nekoj vrsti ravnoteže. Nije baš neka ravnoteža. Sudeći prema bravi na ovim vratima, pokušavaju nas zadržati vani. Ili neke zadržati unutra? Siguran sam da Rakus to zna. Zoom, ima li mu traga? Žao mi je, šefe, to je negativno. Rakus! Rakus! To nije Rakus. Raširite se! Izbacite ga iz ravnoteže i udarajte sa svih strana! Hej! Ja se ne bojim ovog tipa! Što su veći, to jači! Udaraju! Zravnimo tu hrpu kamenja! Bilo. Recimo samo da ne želite naletjeti na još jednog od tih tipova u skorije vrijeme. Rakus! Ha, baš onaj kameni tip kojeg tražimo. Trebamo koordinate do nekih spilja unutar borbene zone. Želite ujediniti umove plavih sentijenata s njihovim tijelima. Krajtus je u procesu odmrzavanja svog naroda. Taj ključ će vas odvesti do borbene zone koju tražite. Hvala ti, Rakus. Ja samo održavam ravnotežu. Možda ću u budućnosti raditi protiv tebe. Zapamtit ću to. U redu, ekipo, idemo u tu borbenu zonu! Trenutak istine! Djeluje! Pobjeda je blizu! Procjena vremena oslobađanja 30 minuta! Rakus!
Nisam ovdje da bi se borio, Krajtus. Onda pričaj. Battle Force 5 su u procesu oživljavanja plavih sentijenata. Zašto mi ti to govoriš? Moraš ih pokušati zaustaviti. Ravnoteža u multi svemiru se prebacuje na stranu tvojih neprijatelja. Kako? Mi smo jači, nemilosrdniji. Varijable koje utječu na ravnotežu su kompleksne. Nisi računao na vatru koja gori u Grimisnu. Da, Vert Viller. On je jak. Zaustavi ih i ravnoteža se vraća natrag prema sredini. A hoće li na kraju pobijediti dobro ili zlo, to ćemo još vidjeti. Računaj na zlo, Rakus. Tez, uploadom ti koordinate zone za svaki slučaj. Aktiviram daljinsko modificiranje ključa. Tipu koji čuva tijela plavih sentijenata, čuješ li? Ne brinite, gospodaru Boralis, izgledat ćete savršeno na dan kada budete opet cijeli. Mali tipu koji čuva tijela, čuješ li me? Vert, vratio se, gospodaru, vrijeme je. Vert Viller, Guardian ovdje, lijepo je opet čuti tvoj glas. Guardian, slušaj me pažljivo, imamo Sage. Ona čuva umove svih plavih sentijenata. Moramo ih ujediniti s njihovim tijelima. Vidiš li neko područje unutar spilja koje izgleda kao mjesto ujedinjenja? Da, uploadam vam sliku. Moramo dovesti Sage do tog simbola. Wow! Napadnuti smo! Stanford, ulazimo! Akura, zavlači crvene koliko god možeš! Ujedinimo se i napadnimo! Guardian, još malo i tamo smo! Budi spreman za Sage! Vert? Što? Pripremiti se i za što? Kraj njenog naroda! Ti i ja, čovječe! Odvezi Sage do simbola, odmah! Bi, kada bi mogao! Sage je budna! Što se događa? Što? Kako sam došla ovdje? Konačno lice mu lice sa svojom blizankinjom. Uvijek si mislila da si bolje od mene. Kako arogantno. Ne, samo sam mislila da si opasnost za moj narod. Za multisvemir. Bilo si u pravu uvijek toga. Ljudi, imamo društvo! Kako ste mogli ugroziti sudbinu multisvemira dovevši me ovdje? Riskirao si sve za što smo se borili, Vrt. Nisi smio ovo napraviti. Morao sam povući potez, Sage. Bojim se da si povukao krivi potez. Sage, pazi! Zdravo, Sage! Kaj buri? Jako sam dugo čekala na ovo! Sage! Ne! Sage, oprosti! Ne! Šaka se sastoji od pet prstiju. Ujedinite se i napadnite. Moj narod
će opet ustati. Sage! Ne! Ovo je loše, jako loše! Moramo nešto učiniti! Moramo čekati vrtove zapovjedi. Kako bi trebao zapovjedati? Nakon ovog što se dogodilo? Što možemo? Samo 5 Battle Force vozila može biti u borbenoj zoni u isto vrijeme. Moj narod je slobodan. Sejić više nema. Ovaj rat je gotov, ljudi! Dokrećite ga! Furt, kakav je plan? Plan? Plan je... osveta! Furt, nisi ti kriv! I ovaj rat nije gotov! Jesi li uopće čuo što je Sejić rekla? Da! Koda je mislila da još uvijek neke možemo? Wow! Kaj je sa statikom? Procesori u našim vozilima se preopterećuju. I kao da je netko uploadao ogromnu količinu podataka u njih. Šaka ima 5 prstiju. Ujedinite se i napadnite. To je to! Sage je uploadala svoj um u naša vozila! Ekipo, vozite do simbola! Zaustavite ih! Ne dajte im da se spoje! Učinimo to, Agura! Wow! Gasite njegov plamen! Moramo mu pomoći! Naše kontrole ne reagiraju! Vrt neće preživjeti taj napad! Rekao sam ti da će moj prešicu paliti! Vrt, kreni unazad u lancer! Bio si u pravu, Krajtus! Ovaj rat je gotov! Ali mi smo pobjedili! Gospodaru Moralis! Sage! Ujedinimo se! Kanaliziraju svoju energiju spajanja! Ne! Ovo se ne može događati! I napadimo! U zaklon! Ne! Moj narod, kasnije ne možete zahvaliti što sam vas oslobodio. Ali prvo, moramo biti brzi. Ljudi misle da su pobjedili, ali... Sage! Vašem narodu i mojem narodu je dosta borbe. To je jedan od njenih trikova. Radi sigurnosti multisvemira, proglašavam te... protjeranim! Plavi i crveni sentijenti zajedno. Jedna velika sretna obitelj. Totalno čudan osjećaj. Morat ćemo se priviknuti na to. Jel neko vidio štanc sa sandvičem u blizini? Joj, faka trebam jedan. Hitno! Previše godina sukoba je ostavilo multisvemir u ruševinama. Moramo ga izgraditi!
a vijeće petorice će nas voditi na tom putu. Hej! Dobrodošli u novo doba mira. Predstavljam vam osobu koja je zaslužila pravo da vodi vijeće. On je hrabar. On je častan. Sva sreća da sam pripremio svoj govor. On će spojiti razdvojene civilizacije. Dajem vam Vrta Vilera, Grimiznog. Naporno ste se borili. Borili ste se kao junaci. Vi ste uravnotežili vagu. Ali put pred vama je ispunjen opasnostima. Drevni su se probudili. Njihovo zlo se širi. Vozite sa mnom, Battle Force 5. Vozite sa mnom u tamu.